Pozdrav svima! Često pitanje koje dobijemo od naših korisnika je upravo za kreiranje vlastitih opisa. Kako i gdje se ti opisi spremaju, gdje pronaći atribute i kako im definirati vrijednosti. Pokazat ćemo sad kako izraditi jedan standardni opis u Alplanu za otvor prozora. Opis u sebi može sadržavati sve 2D elementa od linija, geometrijskih oblika, teksta, šafura i sl. Za početak uzet ćemo naredbu za crtanje pravokutnika. Odabrat ćemo opciju za izrade jedne polilinije po osnovici. Unijet ćemo veličinu osnovice od 37 cm. Nakon toga ćemo postaviti stranicu iste vrijednosti. Koristit ćemo još naredbu za liniju i ucrtati liniju od 90 cm. Nakon toga idemo u karticu User Defined Objects i koristimo naredbu Label Style. Ovdje možemo unositi zasebne atribute ili izraditi formule za rad s atributima. Za opis prozora trebat će nam 3 atributa, duljina, visina i oznaka. Kliknut ćemo na opciju Attribute i pod Attribute Quantities pronaći atribut Length. Prije nego što postavimo atribut, promijenit ćemo neke od njegovih postavki. Trenutni format je F8.2, što znači da stavka uzima u obzir 8 znamenki lijevo i 2 znamenke desno od decimalnog mjesta. Kako bismo dobili broj bez decimale, možemo unijeti F8.0. Isto tako možemo promijeniti i format u cijeli broj sa oznakom i kao integer. Nakon slova i trebamo dodati koliko znamenki teksta želimo. Recimo i4, što bi nam omogućilo ispis broja do 9999. Za mjernu jedinicu odabrat ćemo centimetre, ali bez prikaza jedinice, pa ćemo uključiti i opciju Do Not Show Unit. Za kraj ćemo još promijeniti veličinu teksta na 1. Pazite da je na mom primjeru rađen opis u mjerilu 1:50, te će on biti najbolji za upotrijebiti na nacrtima koji su u istom mjerilu. Kako biste dobili najtočnije rezultate, savjetujemo da opise radite u mjerilu 1:100, kako bi se ispravno skalirali. Postavit ćemo naš atribut negdje u tlocrt. Nakon toga ćemo ga zarotirati za 90 stupnjeva. Pomaknut ćemo ga na željeno mjesto unutar opisa. Kako bismo postavili atribut duljine, možemo jednostavno kopirati postojeći atribut. Zatim dvostrukim lijevim klikom ulazimo u njegova svojstva i kliknemo na info kućicu kako bi se otvorio izbor atributa. Pronaći ćemo i odabrani atribut height. Desnim klikom potvrdimo unos. Još nam je potreban atribut oznake, odnosno name, kojeg ćemo potražiti u izborniku Architecture General. Slovom A označen je niz simbola, a brojkom 255 maksimalni broj simbola. Postavit ćemo A4 jer vjerujemo da broj prozora neće preći troznamenkasti broj. Možemo odabrati središnju točku umetanja atributa. Kako bismo brzo pronašli središte pravokutnika, jednostavno se zadržimo na točkama njegove dijagonale bez klikanja, kako bi se one označile. Tada možemo točno pronaći središte ove dvije točke. Sad kad imamo spreman opis, potrebno ga je spremiti u knjižnicu opisa klikom na tipku definiranje folije. Označimo cijeli opis, zatim moramo postaviti referentnu točku za postavljanje opisa. Možemo ju recimo postaviti na 30 cm od ruba linije. Zatim spremamo opis u uredsku mapu ili osobnu mapu ili mapu projekta. Ako spremite opis u uredsku mapu, bit će dostupan u svim vašim projektima, svim kolegama u uredu ako je vaša mapa projekata na serveru. Ako postavite u osobnu mapu, bit će dostupni samo na vašim projektima, samo na vašem računalu. Ako stavite u projektnu mapu, opis će biti dostupan samo u trenutnom projektu. Kako biste ispravno spremili opis, potrebno je imenovati podmape i konačni naziv opisa. Napominjemo da su mape 7 i 8 rezervirane samo za sastavnice. Nakon spremanja opisa, ako smo sigurni u ono što smo napravili, možemo stari predložak opisa jednostavno obrisati. Kako bismo opisali otvor prozora, kliknemo desnim klikom na otvor i u padajućem izborniku odaberemo opciju Label. Kliknemo na opciju za promjenjivi opis i u kućicu s nazivom, a zatim pronađemo opis u uredskoj mapi gdje smo ga prethodno spremili. Nakon toga opis možemo postaviti bilo gdje na otvor prozora.
Oznaku A10 Alplan povlači iz atributa name koji je postavljen u svakom objektu. Klikom na atribute objekta možemo promijeniti naziv objekta i odmah vidimo da se opis ažurira. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od sljedećih videa.